Dobro je poznato, bioraznolikost je važno čuvati jer nam ona osigurava život. Narušimo li nju, ugrožavamo i sami sebe. Svaka vrsta u prirodi ima svoju ulogu. Ako nestane jedna, to neminovno utječe na nekoliko drugih. Kako izgleda međuovisnost vrsta i kakve veze sa svime ima košnja trave? Pokazat će vam ovotjedni projekt Zeleno. Međimurje ima dvije vrste plavaca. Imaju krila i vrlo su rijetki i ugroženi. To su veliki livadni i zagasiti livadni plavac. Oni su specifični po tome što ih ne možemo pronaći na mnogo lokaliteta diljem Hrvatske, a ujedno i Europe, zbog toga jer traže specifične uvjete za život. To su mravi koji teže simbiontskim odnosima i to na način da je uključena ne samo jedna vrsta, nego više vrsta zajedno. Hrane se specifičnim cvijetom, ljekovitom krvarom i na njoj polažu jajašca. Ličinke koje nastanu mravi odnose u mravinjak. Ondje se događa simbioza koja hrani i leptire i mrave i tako opstaju zajedno. Veliku ulogu imamo i mi. Zašto je potrebno imati ovakvu prirodu uz naravno i ovo što neminovno imamo? Pa prvenstveno zbog naših oprašivača. To mogu biti i divlji oprašivači, najčešće i jesu, a isto tako i pčele koje ljudi uzgajaju radi dobivanja meda. Dakle, to je njima hrana prvenstveno. Zato je barem dio dvorišta važno ostaviti nepokošeno. Ne mora to biti velika površina, tek toliko da oprašivači imaju što raditi kroz ljeto. Preporučuje se prva košnja do 15. lipnja, a druga tek nakon 15. rujna. Svaka vrsta je važna, poručuju iz javne ustanove Međimurska priroda. Bave se istraživanjem, monitoringom, senzibilizacijom javnosti, ali i onim manje popularnim poslovima. Najnezahvalniji dio u najgušće naseljenoj županiji je borba protiv ilegalne izgradnje, borba protiv neprimjerenih praksi u poljoprivredi. Znate i sami da Međimurje često završi u nacionalnim medijima trovanje pčela, pomor riba. Iako znamo, često zaboravljamo. Svi smo mi dio istog životnog kruga. U zadnje vrijeme ljudi su počeli više razmišljati o tome što nam se zapravo događa, ali mislim da zapravo dugoročno ne razmišljaju što bi nam se moglo dogoditi. Zaštita prirode je generalno popularna i nema neko ko će reći da nije ljubitelj prirode. Međutim, za neke je zaštita prirode upravo i seksi stvar i onda žele krenuti na put s nama. Nažalost, limitirani smo sredstvima za zapošljavanje profesionalaca, ali iz godine u godinu nam raste taj broj volontera. Ako neće svi ljudi raditi na očuvanju, nećemo imati prirode, zaključuju u Međimurju.